Iako brojni bračni parovi na vjenčanju obećavaju jedno drugome da će ostati vjerni sve dok ih smrt ne rastavi, činjenica je često puta drugačija. Kod mnogih brzo ta obećanja padaju u vodu i njihov brak završi razvodom. Što možemo učiniti mi da bismo to spriječili? Kako učiniti brak sretnijim? U Bibliji možemo pronaći 10 izvrsnih savjeta za sretan brak. Nikada ne iznosite greške iz prošlosti. Prestanite kritizirati druge ili će se to vama vratiti. Ako oprostite drugima, bit će i vama oprošteno. Radije zanemarite cijeli svijet nego jedno drugo. Ta što koristi čovjeku steći sav svijet, a životu svojemu nauditi. Nikada nemojte otići na spavanje, a da niste riješili raspravu. Srdite se, ali ne griješite. Sunce nek ne zađe nad vašom srdžbom. Barem jednom dnevno udijelite kompliment vašem partneru. Blaga je besjeda drvo života, a pakosna je rana duhu. Nikada se ne sastajte bez tople dobrodošlice. Poljubi me poljupcem usta svojih, ljubav je tvoja slađa od vina. Ostanite skupa u siromaštvu i bogatstvu. Radujte se svakom trenutku koji vam je Bog dao. Bolje je obrok od povrća gdje je ljubav, nego od utovljena vola gdje je mržnja. Ako možete pohvaliti sebi ili svog partnera, neka to bude vaš partner. Ne uskrati dobročinstva potrebitim kad god to možeš učiniti. Ako je živ, u nekom trenutku će vas vaš partner povrijediti. Naučite oprostiti. Ne koristite vjeru, Bibliju ili Boga kao čekić. Ta Bog nije poslao sina na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spasi po njemu. Neka vas ljubav vodi. Ljubav je velikodušna, dobrostiva je ljubav, ne zavidi, ljubav se ne hvasta, ne nadima se, nije nepristojna, ne traži svoje, nije razdražljiva, ne pamti zlo. Parovi diljem svijeta bi ovo trebali znati. Što vi kažete? Ostavite nam ispod komentara.